Krist je mnoštvu predstavio 12 nefijskih apostola. Poučavao je da smo, kada slijedimo učenja apostola, blagoslovljeni. Također smo blagoslovljeni ako smo siromašni duhom, plačemo s onima koji plaču, ako smo kroti, ako smo gladni i žedni pravednosti, ako smo milosrdni, ako smo čistog srca, ako smo progonjeni zbog imena Kristova. Krist nas je učio da, unatoč mogućnosti da nas progone, budemo primjer drugima. Baš kao što svjetlo ne skrivamo kako bi bilo korisno, u svoje živote trebamo pustiti ljude kako bi oni vidjeli kako nas Bog vodi. Krist je objasnio kako njegovo otkupljenje ukida potrebu za slijeđenjem Mojsijeva zakona. Umjesto da se trudimo slijediti određena pravila, trebamo pokušati biti kristoliki u svemu što radimo. Kristov cilj i svrha njegovih zapovjedi je da nam pomognu s vremenom postati savršeni, poput njega i nebeskog Oca. Krist nas je također učio da dobro trebamo činiti iz pravih razloga, a ne samo zato da bi impresionirali one koji nas promatraju. Molitvu i post trebali bismo iskoristiti kao priliku da se povežemo s Bogom. Trebamo se moliti za Božju pomoć. Bog nas želi blagosloviti. Stoga, tko god ište, daje mu se. Tko god kuca, otvorit će mu se. Isus nas je upozorio na lažne proroke, te nas naučio prepoznati ih po njihovim lošim plodovima. Plod slijeđenja Isusovih učenja je taj da ćemo biti poput mudraca koji je svoj dom sagradio na čvrstoj stijeni. Pobjedonosno ćemo izlaziti iz životnih oluja. Oni koji odbace Kristova učenja bit će poput ludog čovjeka koji je svoju kuću izgradio na pijesku. Životne će ih oluje pomesti. Kada je završio sa podučavanjem, neki su ljudi bili zbunjeni onim što je rekao Mojsijevu zakonu. Isus je pojasnio da će on ispuniti obećanja dana djeci Izraelovoj. Oni samo više nisu morali slijediti sva pravila Mojsijeva zakona. Isus je objasnio da posjećuje Lehijeve potomke jer je on dobri pastir, a oni su njegove ovce. Rekao je i da ima i drugih ovaca koje treba posjetiti i podučiti. Isus je završio proročanstvo da će u posljednjim danima evanđelje prvo otići do pogana, a onda od pogana u kuću Izraela.